Naša ekipa u Kraljevici posjetila najbolju hrvatsku paraolimpijku Milku Milinković. Ona uskoro kreće na svoje 9. paraolimpijske igre. Osvajačica brojnih odličja najavljuje još jedno u već sada bogatoj kolekciji. Kraljevica i cijela Primorsko-goranska županija ponosni su na uspjehe i medalje Milke Milinković. Nova prilika za medalju je pred vratima. Sretna, presretna, uzbuđena, evo, mislim, to ne mogu riječima opisati. Evo, želja mi je kad odem tamo da se što bolje plasiram, da imam što bolji rezultat i, kako bi rekla, da opravdam pozivnicu i da opravdam normu koju sam imala. Evo, mislim, inače sam već nastupila na 8 paraolimpijskih igara, imam 8 paraolimpijskih medalje, prvu sam donesla za Hrvatsku. Puno lijepih uspomena, druženja i pobjeda rezultat su pozitivnog razmišljanja o životu, velike upornosti i odricanja. Bila sam kod 3 predsjednika i puno imam i priznanja i od grada Kraljevice, od grada Rijeke, a sa svjetski i evropski prvenstvena imam 16 zlatnih, 6 srebrnih i 7 brončanih. I evo, 40 godina ove godine kako sam prvi put nastupila na paraolimpijskim igrama. Sa uvijek prisutnim osmijehom na licu prisjeća se naša sugovornica na činjenicu da je uspjela vicevima nasmijati čak 3 predsjednika. Sportom se bavi nekoliko desetljeća. Prvi nastup moj 72. godine, pokojni Ivica Pribanić iz Rijeke i ja smo nastupili u bivšoj državi i mi smo jedini koji su tad iz Republike Hrvatske nastupili, to jest iz Primorsko-goranske županije, pa ja slobodno kažem da je paraolimpijski sport počeo iz ove županije. Hrvatski paraolimpijci redovito se vraćaju sa međunarodnih natjecanja sa priznanjima i medaljama. Usprkos tjelesnom hendikepu ostvaruju vrhunske dosege. Najvažnije je da čovjek nikad ne odustane od sebe i važno je to da ako ti želiš u svakom danu sebi naći nešto lijepo i život se uljepšati, nema toga ko će ti ga, jer život je i u životu ima i lijepi i loši događaja i sreće i tuge i radosti, znači mi se moramo nositi sa svim i moramo sve ono što je dobro prihvatiti, sve ono što je loše okrenuti u svoju korist. Milka je svoju oazu mira pronašla u Kraljevici, kraj mora. Mjestu gdje će Kraljevićani ponovno dočekati kada se vrati iz Londona. Sigurni smo svoje će koplje ponovno daleko baciti i po povratku ispričati nam neki dobar vic.